U Skupštinskoj sali Gradske uprave grada Prijedora održan je prijem za 9 predstavnika političkih partija, odnosno 17 mladih polaznika Akademije političke odgovornosti. Prema riječima Morice Marić, izvršnog direktora Udruženja građana Don iz Prijedora, ovo je prilika da mladi koji su ujedno i kandidati na predstojećim lokalnim izborima vide kakve su tu obaveze i odgovornosti biti u funkciji građana. Odavno je nekako ostalo na tome da samo političke partije šalju pojedine svoje članove na neke akademije i negdje na učenja. Evo, ovo smo sada uključili u našem gradu. Drago mi je danas što možemo biti domaćini velikom broju mladih budućih političara koji će dati svoj doprinos, nadamo se, u budućem radu grada Prijedora i njegovom razvitku. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković izjavio da je saradnja između mladih ljudi izuzetno pozitivna priča i da je takav gest za svaku pohvalu. Političke turbulencije nanijele su dosta štete gradu i upiranje prsta u nešto što nedostaje osvjetlilo je grad u drugoj dimenziji, dodao je Đaković. Ja se nadam da poslije ovih izbora će ponovo se stabilizovati politička scena u gradu Prijedoru. Tome se generalno educiraju i ovi mladi ljudi da kulturu govora prilagode objektivnoj potrebi i stanju društva. U gradu Prijedoru nije sve tako crno kao što pojedinci pokušavaju prikazati i koristiti za svoje političke borbe, zaključio je Đaković. Na prijemu je simulirana sjednica Skupštine grada uz obraćanje gradonačelnika i predsjednika Skupštine te uz aktualni čas u kojem su pitanja postavljali polaznici Akademije.